izvan mreže. Lance, ne želim se boriti s tobom. Ne želim te slušati, Clint. Što se događa? Čuo sam da se svađaš sa Strikerom. Dosta mi je ovog rata. Idemo odavde. To mi je teško povjerovati. Nema puno mjesta na koja možemo ići. Mi? Pa da, idem s tobom. Brat si mi. Braća se drže zajedno. Heh. Idemo onda. Lance, to me moglo ubiti! Šteta što nije. Hajde, vidim tamo neka svjetla. Sigurno smo blizu neke civilizacije. Od uvijek sam se trudio brinuti o tebi. E pa sjajan si posao obavio, zar ne? O da, Lance, super ti je ova civilizacija! Tako mi je žao. O, kaže on, idemo prema svjetlima, kaže on, naći ćemo pomoć. Rekao sam da mi je žao. O, ne brinite, neću vas ozlijediti. Samo ću vam iščupati ćelije goriva i prodati vaše komade za dijelove naših motora. O, čekaj, to će vas definitivno ozlijediti. Kad te rade? To su Ravensi! Bježite! Bježite! U zakon! Mislio sam da ćeš to sad ojačati. Ali mi se čini da si isti kao i prije. Mi smo Ravensi i kao što vidite jedini smo oblik reda u ovom području. Vidite, u ovoj pustoši vlada kaos, a pravda ništa ne znači. Tamo je svatko za sebe, ali ne i mi. Mi ne vjerujemo u to. Moje su želje mir i jednakost iznad svega. Moji su se prijatelji borili i poginuli boreći se za moje ideale. Dobri ljudi su umrli goneći moje snove. I što je ovo? Otvoreni poziv u tvoju grupicu boraca za slobodu? Ravno u glavu, sviđa mi se to. Da, primamo nove. Što kažete? Naravno, zašto ne? Sve smo imali u mreži. Prijatelje, obitelj, kuću i dom. Ti si taj koji me odlučio slijediti. Mislio sam da imaš plan. Plan? Da, imao sam plan. Učiti, prilagoditi se, možda steći par prijatelja. Ne možeš steći prijatelje u ovom svijetu. O da? Pa ti si možda ogorčen jer nikada nisi imao prijatelje. Jesi li razmišljao kakav pištolj želiš? Ja znam što želim. To je tako zakon. Ono tamo je revolver! Ups! Nisam te tila uplašit. Zovem se Tamamo, ali me svi zovu Temi. Drago mi je, Temi. Ja sam Clint. Ka Clint Eastwood! Tko? Tko je Clint Eastwood? Kako ne znaš ko je Clint Eastwood? Zar nema filmova tamo odakle si ti? Koji bot je film? Nije ni čudo što si otišao. U dobrim starim danima, znaš, baš onu starin, prije nego je svijet postao kakav je sada, ljudi su znali ići u kino za razonodu i zabavu. Svi bi sjedili zajedno u velikoj mračnoj sobi i gledali filmove na ogromnom ekranu. Ovo da sam tu mogla vidjeti. Što im se dogodilo? Pa, svijet je postao grubom isto i nestalo je mnogo lijepih stvari. Uglavnom, evo, hvataj! Daj, ajde, nije tako teško. Imaš li što manje? Probaj s ovim. Sviđa mi se. I? Baš ti dobro stoji. Što ti kažeš? Izgledaš kao budala. Nisam došao ovdje ponovno ratovati. Znaš što ja mislim? Ne samo da si kukavica, nego si izdajnik. Izdajnik mreže i svog vlastitog brata. U redu, Lance. Ako se želiš boriti,
borbu ćeš i dobiti. Pretplati se.